Održavao se malo nogometni turnir Roberto Labinac kojeg igraju navijački klubovi Milana, Juventusa i Intera iz Rijeke. Kao što vidite, pokal je ostao u pravim rukama, kao i prošle godine smo osvojili taj turnir, kao i zadnjih par sezona. Ovo je prijenosni koji dobiva pobjednik i kojeg prosljeđuje dalje ukoliko ne pobjedi sljedeće sezone. A nama je to uspjelo sad već 2 sezone za redom. Znači Milan klub Rijeka Fiume, Juventus klub i Inter klub iz Rijeke. Spremamo se već za sljedeću sezonu. Svim milanistima iz Rijeke i okolice, iz Hrvatske i iz cijele bivše Jugoslavije poručujemo da nam se jave ako žele ići na utakmice s nama, družiti se s nama kao što se uvijek družili već od 2002.